Tko je za studiranje bez štrebanja suhoparne teorije? Ja. Učimo te onome što ćeš moći primijeniti u stvarnom svijetu. Ovo je naša mala tvornica znanja gdje te pripremamo da postaneš pravi poduzetnik. Za početak da objasnim koncepciju fakulteta. Imamo tri studijske vertikale. Prva od njih je naš najveći prijediplomski stručni studij marketinga i komunikacija, gdje imaš opciju studiranja i diplomske razine studija, znači 3+2 godine. Osim toga imamo i stručni prijediplomski studij menadžmenta i produkcije u kulturi i stručni prijediplomski studij iz gospodarske logistike. Ali na neki način to imaju i svi drugi fakulteti. I upravo zato smo uveli nove subspecijalizacije poput gaminga, i hospitality industrije. Pripremamo te da postaneš marketing stručnjak u gaming industriji. Učimo te nositi se s izazovima koje ima jedan filmski producent. Ili recimo event menadžer raznih festivala, sportskih događaja, koncerata, premijera. Na tebi je samo da izabereš ono što te zaista ispunjava. Vidiš, trebalo bi ih malo bolje organizirati. Kod nas znanje upijaš kroz zanimljive vježbe i praktikume, jer nam je u cilju da što više gradiva savladaš na faksu, a ne doma. Na našem faksu zaista možeš očekivati opuštenu atmosferu i prijateljski odnos profesora i studenata. Uvijek smo tu jedni za druge. Let's go. Pazi, tržište na koje izlaziš nakon faksa znamo u detalje. Mi te ovdje pripremamo za budućnost kako ti želiš. Da radiš ono što te zaista ispunjava. Istina, diploma je važna. Forma je važna, ali znanja i sposobnosti su 100 puta važnije od samog papira. I zato pusti priču, upiši karijeru.